Maestro Zdravko Šljivec. Rubrika Zdravko Šljivec približava se svom vrhuncu, a do toga, do cilja, blizu je došao i Stjepan Hauser ili čelistički čarobnjak. Dobro jutro, Stjepane. Dobro jutro. Ti si već bio gost u našoj emisiji. Kada je to bilo? To je bilo ljetos, u 8. mjesecu. I što se od tada promijenilo, evo, osim što si došao gotovo do samog kraja? Pa, puno toga se dogodilo, s time što je najvažnija stvar ta da sam da ovaj put sviram na novom instrumentu koje sam dobio, mislim, prošli tjedan u Americi od legendarnog Bernarda Greenhousa. Znači, bio si u Americi, dobio si na poklon. I kako je svirati na novom instrumentu? Odlično. Fantastično. Puno bolje nego na starom. Da. I obično mislim da su ovako glazbenici vezani za stare instrumente, pa da ih se teško odreći, ali ovako vrijedan dar je... Da, lako se naviknuti na bolje. Puno bolje zvuči. Da. Evo da se podsjetimo kako je to bilo kada si bio, dakle, ljetos kod nas. Sa 8 godina. Ja čuo sam cello na radiju i čim sam ga čuo sam osjetio jedan, neke posebne vibracije kako se baš ne čuju od ostalih instrumenta. Violina ovako dosta krešti, klavir onako lupeta, a cello je onako ugodan, lijep zvuk. Ovaj instrument ima oblik ženskog tijela i onda kad ja sviram čelo imam osjećaj kao da diram ženu, a to je jako lijep osjećaj. Sam si se nasmijao na svoju iskrenost, ovako, ovaj instrument ima oblik ženskog tijela. I dalje to misliš? Mislim da sam malo sazrio od zadnjeg puta kad sam bio ovdje i malo sam se ozbiljio. To znači da više nije tako zanimljivo kao žensko tijelo. Evo je sa drugom ženom. Reci da je žensko tijelo zanimljivije. Novu ženu. Dobro, dosta, nećemo se sada više šaliti. 19 nagrada iza tebe, međunarodnih i domaćih. Sa svojim trijom vratio si se iz Italije. Kako je tamo bilo? Fantastično. Osvojili smo prvu nagradu, te posebnu nagradu i nagradu za generalnog pobjednika. I smo osvojili 100 bodova od maksimalnih 100. I kako je biti jedini muškarac u triju ovako? Odlično. Nećeš mi sada više ništa reći nakon ovoga, kad si rekao da si se ozbiljio od ljeta, dakle, da. Ništa. Ne možemo, a možda iskrenost put do publike? Možda. Planovi za budućnost? A puno je planova. Evo, upravo sam položio audiciju za studij u Manchesteru kod Ralf Kirschbauma, koji je jedan od vodećih profesora danas. I jako sam sretan zbog toga, zato jer je teško ući u njegovu klasu. I bit će koncerti u Wigmore Hallu, koncert Gebau u Amsterdamu, puno lijepih stvari. Evo, ja ti želim puno sreće, uspjeha. Hvala. I jedva čekam, nadam se i svi gledatelji, da čuju kako zvuči ovaj novi instrument. Nova žena. Nova žena. Izvoli. Hvala. Thank you.
Thank you.